idemo ka Kapetanovom jezeru. Dobro, it's very good. Yeah! Vjetar je potpuno stao. Znači, sada je... Pogledajte ovo svjetlo. Čarovno je. Ne znam da li možete da vidite. To tamo su Muračke planine. Idemo ka Kapetanovom jezeru. Blizu smo, nadomak smo. Vidjet ćemo. Jezero će vjerovatno biti u nekom dijelu pod ledom. Možda ćemo se ispeti malo negdje iznad. Vidjet ćemo to kad dođemo tamo, odlučit ćemo. Tako da... Ostanite uz nas jer ovo je naš prvi hiking video bijele snježne boje. Ej, David! Kako ide? David i Stevan su naši gosti na ovoj turi danas. Vjetar se danas igra sa nama, čas ga ima, čas ga nema, ali u svakom slučaju to apsolutno ne utiče na naše raspoloženje. Idemo dalje, a? Idemo, idemo. Gotova! Strašno osjećaj, strašno osjećaj. Temperature su znači ovdje. Noći spuštaju dosta ispod nule. Ne znam da li možete vidjeti od tamte ekipe. Nekih par stotina metara na domak Kapetanovog jezera. Klizalište prirodno. Okrepili smo se nekom čokoladicom. Gutlja je brat. To je to. Već je 11 sati, moramo krenuti prema autu. I još jedan pogled na jezero. Poslednji u ovoj godini. Vjerovatno ćemo sljedeći put ovdje biti u nekom proljećnom ambijentu. Sada, kao što vidite, ovo je već jak vjetar. I vrijeme je da se polako gubimo odavde.